Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Slavonski Brod u zadnjih je 6 godina izgubio gotovo 4800 stanovnika. Samo u 2017. godini gotovo 2000 građana iselilo se iz grada, od toga više od 1200 u inozemstvo. Broj stanovnika tako je u 6 godina pao za gotovo 9%, te je prošle godine u Slavonskom Brodu živjelo 54367 građana. Najnovije su to procjene Državnog zavoda za statistiku objavljene prije nekoliko dana. U Brodsko-posavskoj županiji niti jedna općina ni grad nemaju porast broja stanovnika. Jedina pozitivna statistika je ona o broju rođene djece, a tu blagi porast zadnjih godina imaju općine Dragalić, Donji Andrijevci, Davor, Stara Gradiška i Oprisavci. U sve manje rođene djece i sve praznije školske klupe, odlasci Slavonaca na rad u inozemstvo gotovo su svakodnevni. Govore o tome i slike na Brodskom autobusnom kolodvoru. Kako je u Njemačkoj? Meni super. Zadovoljni ste i plaćom i statusom? Svim. Ne planirate se vraćati? Vjerovatno da ne. Je li ipak teško pada ovako odlazak? Kad ostaviš dvoje male djece doma, onda je. Nije lako. Za sad je tako. Koliko dugo planirate ostati? Ne mislim se vraćati. Svako se na svoj način nalazi. A šta se da kažem? Nema izbora. Nema izbora, nego ako imam para, idi. Proslava Dana lovaca i blagdana njihovog zaštitnika Svetog Huberta u Brodsko-posavskoj županiji nastavljena je jučer u Gačinu svečanim istim slavljem u župnoj crkvi i darivanjem gačinske župe Svetog Mateja Apostola. Naime, lovci okupljeni u lovačkom društvu Kuna i lovnoj jedinici Strijelac iz Gačina kupili su novi misni kalež nemale umjetničke vrijednosti kojega su na početku večernje mise darivali gačinskom župniku Tomislavu Karavidoviću, a potom sudjelovali na euharistijskom slavlju koje u župnoj crkvi Svetog Mateja uz domaćeg župnika suslavio i župnik susjedne župe u Trnjanima Stjepan Buček. Izuzetno smo zadovoljni sa župnikom novim koji je postao i naš član lovac, tako da sukladno svojim mogućnostima pridružio nam se i s nama se u slobodno svoje vrijeme koje ima druži. Ta jedna dobra suradnja i urodila je plodom da je bila potreba za župu, jedan novi kalež koji smo mi kao lovci rekli da ćemo donirati svojim sredstvima. Prikupili smo između sebe i kupili smo kalež i donirat ćemo evo večeras župi ovdje na korištenje i nadam se da ta suradnja koju do sada imamo dobro da će se nastaviti i u narednom periodu. Često se dogodi da zapravo se lovce stavlja kao neke periferne likove i one koji nose puške i sad su oni negdje sa strane vani, međutim to su se pripadnici naših zajednica, obitelji, članovi župske zajednice, tako da je ovo zapravo jedna lijepa prilika da se pokaže kako se sa svim udrugama može imati jedna lijepa i kvalitetna suradnja. U sklopu manifestacije sjećanja na najdugovječnijeg hrvatskog pjesnika i našeg brođanina Dragutina Tadijanovića i ove godine dodijeljena je povelja uspješnosti i srebrne svirale. Peti laureat je tako Novogradišanin Tito Bilopavlović, pjesnik, književnik, pisac, lektira za djecu, kulturni djelatnik, odnosno kako je na svečanosti dodjele naglašeno, cjelokupna književna osobnost. Dobitnik ovogodišnje povelje nije krio oduševljenje, istaknuvši kako je Tadin beskrajni poštovalac. Nagrada je, kaže, više nego je ikad mogao očekivati. Nagrada nosi ime jedne knjige našeg dragog Tadije, ne samo kao Slavonac, nego i kao jedan od onih brojnih i prebrojnih čitatelja Tadijanovićeve poezije, koji je na toj poeziji praktično odrastao. Neću reći da sam ja neki Tadijanovićevac u smislu nasljeđivanja njegovog stila, načina i tako dalje pisanja, ali sam beskrajni poštovalac. Naša namjera ogranka Matice Hrvatske u Slavonskom Brodu bila je prvenstveno da ovom poveljom uspješnosti obuhvatimo one književne stvaraoce koji imaju već dugi put iza sebe, odnosno, kako ja to volim reći, koji su disali zrak zajedno sa Dragutinom Tadijanovićem.
U prvih pet kola novog prvenstva druge lige Istok, rukometaši Broda igrali su protiv tri prvoplasirane ekipe na ljestvici. Stoga je omjer od dvije pobjede i tri poraza i realan, premda su se domaći porazi od Županje i Slatine mogli izbjeći. Rukometaši Slatine su vrlo mlada momčad koja se nalazi na drugom mjestu iza vodeće Požege, dok su u ovoj utakmici bili domaćini zbog radova u njihovoj dvorani. Na kraju su došli do pobjede s 26-20. Kod rukometaša Broda je 9 golova postigao Josip Sarić, dok su ostali bili ispod svog prosjeka. Od početka je Slatina nametnula svoju igru, dečki su igrali čvrstu obranu, teško smo dolazili do prilike za gol. Bili smo malo hendikepiranim neigranjem Petrovića na desno krilo, nismo imali ljevaka, to nam je malo skratilo nam je napad, odnosno suzilo. Imali smo mladi Vukadinović koji je još uvijek neiskusan, je dobio priliku. Poslije smo isto nešto pokušavali, međutim nismo uspjeli naći dobitnu kombinaciju. Očekuje nas djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu naoblaku. Vjetar slab do umjeren južni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura zraka između 15 i 19 Celzijevi stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.